Добрий день. Добре, трон. Добрий день. Добрий день. Sledeće stajalište. Biodekor. Thank you.
Sljedeće stajalište, Dušana Vukasovića. Sljedeće stajalište, Crkva Svetog Georgija. Sljedeće stajalište, Gandijeva. Sljedeće stajalište, IMT.
Sljedeće stajalište. Železnička stanica Tošin Bunar. Thank you.
Dobro je trojno. Sledeće stajalište. Bulevar Zorana Đinđića. Sledeće stajalište. Blok 30. Dobar dan. Bravo.
Sledeće stajalište. Španskih boraca. Retro. Sledeće stajalište. Palata Srbije. Dobro jutro. Sledeće stajalište. Šest kaplara. Thank you.
Sledeće stajalište. Zeleni venac.